Dobro jutro iz Rijeke. Evo, mi smo Adamićeva ulica i onda što moram reći da smo postali prepoznatljivi na riječkim ulicama. Ljudi prolaze, trube i viču dobro jutro Hrvatska. Eto, to mi je drago. Mi smo se probudili, lijepo je ovako od kada su nam duži dani, pa je grad već živ, promet se počeo buditi. U službama kažu, mirna nam je prošla noć i u gradu, i u županiji, i u cijeloj regiji. Ali mirno neće biti ovih dana. Zašto? Vjerovatno većina ljudi će iskoristiti mogućnost produženog vikenda pa krenuti put Kvarnera. Očekuje se dosta prvomajskih gostiju. Na Rabu, gdje je predsezona uz uskršnje blagdane dobro počela, tih dana na Rabu je boravilo oko 1000 ljudi. Pripremaju brojna događanja koja počinju već danas, a cijela priča će završiti u subotu sa velikom tradicionalnom revijom rapske brodogradnje. Pa isplati se krenuti put Raba. Veselo će biti u cijeloj regiji. Veselo će danas biti i u gradu na Riječini, baš kao što je Jelena rekla u svome javljanju, Međunarodni je dan džeza. Prvi puta se obilježava u Hrvatskoj, a Rijeka je to domaćino. O tome ćemo više pričati i u našem drugome javljanju. Dobro jutro još jednom sa Riječkoga Korza. Ovaj put, kao što sam vam rekla u prvome javljanju, danas je Međunarodni dan džeza. On se po prvi puta obilježava u Hrvata, a tu čast da bude domaćin današnjih dana dobio upravo grad Rijeka. A otkud Međunarodni dan džeza, odnosno kako je džez dobio svoj Međunarodni dan i kako to da se upravo obilježava, odnosno da je domaćin grad na Riječini, a tko bolje zna od poznatog hrvatskog džezista Elvisa Stanića. Dobro jutro ti želim. Dobro jutro i vama. Međunarodni dan džeza, mnogo je međunarodnih dana. Otkud je džez dobio i svoj, kako je krenula priča? Pa Međunarodni dan džeza je UNESCO-ov datum, ako mogu tako reći. Stvar koja se odvija pod pokroviteljstvom UNESCO-a u čitavom svijetu, upravo na 30. travnja. A prvu službenu inicijativu za obilježavanje dana džeza dobila je Rijeka, odnosno krenula, ja bih rekao, kao i najveći dio najboljih stvari u kulturi i glazbi, upravo iz liburnijskog kraja. Bilo je puno načina na koji se to može obilježavati, puno koncerata koji su se posvećivali danu džeza, međutim baš organiziran event koji pokriva jako puno slojeva je upravo krenuo ovdje iz Rijeke. Tako da, ono, da najvažnija stvar što hoćemo danas reći svima se nekako grana na tri stvari. A prva je da džez nije, što još većina, nažalost, publike misli, nekakva dosadna glazba napisana samo za glazbenike, gdje glazbenici sviraju za glazbenike, naprotiv. To je upravo nešto sasvim drugo i danas ćemo, nadam se, to jednim dijelom pokazati. A što ćemo mi to danas pokazati? Znam da se dio toga događa ovdje na Korzu, pa dio toga je i u zatvorenom prostoru. Da, čitav grad. Znači, od ujutro već od naših škola, od gimnazije Andrije Mohorovičića, od škole za primijenjenu umjetnost, rade se radioaktivne interaktivne radionice gdje naši glazbenici sa djecom sviraju, govore o džezu, pokazuju džez. Nakon toga ovdje na Korzu imat ćemo prilike vidjeti jedan džez koncert. Denis Rast će nastupiti ako nas vrijeme posluži, nadam se. Stoga kiša nemoj padati. Za sada, ako ovako ostane, dao Bog. Nakon toga selimo se u Hrvatski kulturni dom gdje je u 17 sati otvorenje izložbe radova, likovnih radova učenika Špura, škole za primjenu umjetnost, inspiriranih džez glazbom. Nakon toga tribina, okrugli stol, je li džez mrtav? Ja vam tvrdim da nije, mada Frank Zappa kaže da samo miriši čudno, ali mi ćemo dokazati da je vrlo živ. Dobro. I ja bih rekao, vrhunac ovog današnjeg događanja jest i večerašnji koncert učenika glazbene škole Ivan Matetić Rovingov, prije svega njih, s nama afirmiranim džezerima ovdje iz Rijeke. Dakle, na istoj pozornici, rame uz rame, će se naći mladi koji prvi puta se iskušavaju u džezu, prvi put sviraju džez. S nama starijima kojih, da tako kažem, pridržavamo da još ne padnu s pozornice za prvi put. Ali ja vas uvjeravam da to rade jako dobro i kogod hoće čuti kako mladi sa starim džezerima sviraju, neka dođe večeras ukratko. A ono što ja mogu dodati, da su se stvarno ovdje u Rijeci potrudili da se na pravi način obilježi ovaj Međunarodni dan. Svi su dobrodošli i ono što je bitno istaknuti, da je ulaz za sve besplatan. Dođite i upoznajte se sa džezom, a mi ćemo ovako i u dobro jutro Hrvatska, nećemo se odjaviti, nećemo vas pozdravljati, nego onako najljepše uz glazbu što sviramo. Improviziramo kao u džezu. Pa improvizirajmo.